hadis koji je zabilježio imam Bukhari u svome sahihu od Ebu Hurejre radijallahu anhu. A Ebu Hurejre radijallahu anhu je ashab koji je najviše hadisa upamtio od Allahovog poslanika, alejhi salatu vesselam. A dvije su ključne zasluge zbog čega je to tako. Jer često čujemo od Ebu Hurejre, se prenosi od Ebu Hurejre. Zašto? Prvo, što je on bio jako siromašan. Nije imao biznis, nije imao suprugu. Jeo je, ranio se zajedno sa Ehlu Sufe, sa siromašnim ashabima kojim bi malo bogatiji ashabi donosili svaki dan hranu u mesčid Allahov poslanika, alejhi salatu vesselam, u zadnji dio mesčida. I tu bi se on sa njima hranio. Tako da je imao mnogo slobodnog vremena. Mi danas imamo omladinu koji imaju mnogo slobodnog vremena. Babo i majka ga hrane, kupuju mu, spremaju mu, ništa nije obavezano. Mi u Bosni našoj lijepo imamo omladinu po 25 godina, čak nekima i 30. I dalje žive kod roditelja isto kao da su desetogodišnjaci. Imaju puno slobodnog vremena. To slobodno vrijeme se može i tekako da iskoristi. Ebu Hurejre ga je iskoristio na najbolji mogući način. Stalno je bio za Allahov poslanika, alejhi salatu vesselam. A drugi moment zbog čega je Ebu Hurejre puno pamtio hadise je jedan događaj. Gdje Allahov poslanik, sallallahu alejhi we selleme, došao među nekoliko ashaba, među njima je bio Ebu Hurejre. A ti ashabi su dovili. Sastali se na nekom sjelu, njih nekoliko, i kaže ovaj, hajmo dobiti. Kaže, hajmo. Krenuli se prema kibli i počeli. Allahu moj, smiluj mi se. Allahu moj, oprosti nam. Uputi nas na pravi put. Pomozi umet islama. Dove, u tome ulazi Allahov poslanik, sallallahu alejhi ve sellem. Kad su ga vidjeli, znaš, malo se postidilo, znaš, sada mi abidi, ono. Ne, kaže, ostanite na tom halu na kakvom ste. Kao da ne postojim. Sjeo sa strane Allahov poslanik, sallallahu alejhi ve selleme, kaže, vi nastavite dobiti, ja, znači, isto ko da me nema. Kako oni šta prouče, kaže Allahov poslanik, amin. Zamislite koja je to počast. Alejhi salatu vesselam, koliko je volio svoje ashabe. A Ebu Hurejre je sjedio i nije bio u toj skupini koja dovi. Kad su ovi završili dovu, jeste završili, jesmo. Kaže Ebu Hurejre, sad je na tebe red. Kaže, ima Allahov poslanik. Ebu Hurejre diže ruke i kaže, gospodaru moj, molim te za sve ono što ste ova dvojica molila. Kaže Allahov poslanik, amin. I molim te za znanje koje nikad se neće zaboraviti. Kaže Allahov poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, amin. Ova dvojica potrčaše i kaže, Allahov poslaniče, i mi dovimo Allahu za znanje koje neće. Kaže, preteko vas je to. Od tada Ebu Hurejre ni jedan hadis nije zaboravio.